Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik N1 televizije. Unutar stranački izbori u SDP-u tema su dana. SDP bira vodstvo. Fokus je na izboru predsjednika stranke nakon što je partija potopljena na parlamentarnim izborima. Gost Dnevnika Zlatko Komadina. A u Dnevniku pogledajte i ove teme. Zoranu Milanoviću naviru sjećanja na druženje u klubu uhićenog mu prijatelja i bivšeg člana Janafa Dragana Kovačevića. Ipak je tamo bio za vrijeme lockdowna, a razlog odlaska je krajnje prozaičan. Višak hrane koju je trebalo pojesti da ne propadne. Od 4,5 tisuće osoba u posljednja 24 sata na koronavirus pozitivnih je 212, to jest više od 4,5%. Nitko ne želi otpad u svom dvorištu, pa tako niti stanovnici zagrebačkog Črnomereca. Diskretno formirano reciklažno dvorište podiglo je stanare ove gradske četvrti na noge. Gost Dnevnika nezavisni gradski zastupnik Renato Petek. Početak jeseni okrunio je i prvi snijeg koji je zabijelio noćas jutros, Platak i Zavižan. Nakon Davora Bernardića od SDP-a je ostala spaljena zemlja. Potučeni na parlamentarnim izborima, katastrofalno loš rejting u posljednjem istraživanju, statiranje u parlamentu i politička bezidejnost takvi su da i učestale afere u kojima se uvijek nađe poneki HDZ-ovac nimalo ne štete Plenkovićevoj vlasti. Mirela Ahmetović, Peđa Grbin, Ranko Ostojić, Željko Kolar i Marino Percan misle da mogu napraviti čudo i umjesto ugasiti svjetlo, stranci udahnuti život. Teško da će se to dogoditi danas, jer kako stvari stoje, drugi krug je izgledan. SDP bira četvrti put. Ima li šanse da se izvuče iz još jednog ponora u koji je stranka upala nakon proteklih parlamentarnih izbora? Apsolutno, sa ovim novim izborima i novim vodstvom sigurno da je to jedna prilika. Mirela Ahmetović, Peđa Grbin, Željko Kolar, Ranko Ostojić ili Marino Percan? Pa previše ima karijerista. U Rijeci je za sebe glasala Mirela Ahmetović. Ja mogu popraviti stanje u SDP-u, da ja mogu dovesti SDP sutra na čelo ove države. Naravno da ću glasati za sebe, evo neću skrivati to. Ne skrivaju u SDP-u niti pisane šalabahtere kojima se kao sugerira za koga treba glasati, ali što će modernim biračima papir u ovo digitalno doba? Nije mi treba šalabahter, sad je mobiteli su sad u ovoga pa... Kome je to normalno? Jedinoj kandidatkinji baš i ne. To je najnormalnija stvar za one koji se time bave, međutim za mene to nije normalna stvar. Ne samo da je bilo šalabahtera, bilo je i granatiranja. Tako barem tvrdi jedan od kandidata. Ok. Jeste vidjeli, ja uopće nisam reagirao. Kako su me moji izgranatirali ovih dana, uopće nisam reagirao na ovo. Vjerujem da će moje kolegice i kolege svojom glavom odlučiti koga žele za novu predsjednicu ili predsjednika stranke i da ovi neki pokušaj ponovno sa šalabahter revolucijom unutar SDP-a neće proći. No prije nego što je išao svoj glas dati vjerojatno sebi što nije neuobičajeno, brao je i zagorsko grožđe u društvu predsjednika Republike, što pomalo jest neuobičajeno. To je čista slučajnost. U krajnjoj liniji to smo mogli jedno izbjeći da jedan ili drugi nismo došli na tu berbu, a mislim da to, ili brajni grojze, ja mislim da to ne bi bilo korektno prema domaćinima. Na drugom kraju Hrvatske, u Puli, bez velike pompe, glasali su i Peđa Grbin i Marino Percan. Predizborna je šutnja i ne bi bilo u redu da vodim promidžbu. Ono što mogu reći je da još jednom želim pozvati sve članice i članove SDP-a da iskoriste svoje biračko pravo i da danas izađu na izbore i na njima glasaju po savjesti za one od nas koje smatraju najbolje. A takvih je s pravom glasa samo 12 tisuća od ukupno nešto više od 32, jer prema stranačkim pravilima glasati mogu samo oni članovi s podmirenom članarinom, a gotovo trećina to nema. Ja prije svega očekujem da se dogodi ono za što se svi kandidati zalažu, a to je da se ponovo uspostavi komunikacija između
naših tijela, da ljudi počnu surađivati, da se približimo ljudima na terenu. Jedini bivši ministar među kandidatima je i najstariji kandidat. Mladosti se ne boji. Imali smo mi mladog predsjednika, bez afera, bez ičega, pa to nije urodilo plodom. Prema tome, sama činjenica da je neko mlad, još uvijek to ne znači da automatski može dat rezultat. Ja sa svoje strane očekujem da će spoj mladosti, iskustva i svega onoga što u SDP-u još uvijek ima, špirita, volje i dišpeta, da će urodit plodom. Očekuje se da nitko od kandidata danas neće dobiti više od 50% glasova koliko je potrebno za pobjedu, te da će dva kandidata ići u drugi krug koji će biti održan za tjedan dana. Mateja Dominiković, N1 Zagreb. Mi selimo na Iblerov trg gdje nas čeka Katarina Brečić. Katarina, kada bismo mogli znati je li sve gotovo već u prvom krugu ili da li se ide u drugi? Pa svi govore da je najvjerojatnija verzija da će se za tjedan dana ponovno ići u drugi krug, no prvi rezultati bit će poznati oko 20:30. S nama je sada ovdje vršitelj dužnosti predsjednika SDP-a Zlatko Komadina. Dobro vam večer. Dobro večer. Kakva je izlaznost, kako to izgleda na terenu, je li ima nepravilnosti? Izlaznost po ovih biračkim mjestima koja su se do sada javila je dosta visoka, 60-70%, računama će biti oko 70%. Nepravilnosti, nekih manjih je bilo, ali koliko sam ja shvatio, još ništa nije prijavljeno Središnjoj izbornoj komisiji, znači nešto što ne utiče više stvari reda na biralištima. Stvari što da je bilo nekakvih nereda? Pa ne, mislim, neko stavi krivo kutiju, neko ne stavi pano. Ali ništa što bi neko utjecalo? Neko dođe ko ne može glasati tamo nego negdje drugdje i tako. Ništa spektakularno. Ima li šalabaktera po terenu? Puno se o tome pričalo proteklih dana. A to valjda znaju oni koji su ih pisali, ako su ih pisali. Ja to stvarno ne znam. Pa je li moguće imati... Jer ja nisam ni na jednom. Je li moguće imati izbore bez te šalabahter demokracije? Puno je kandidata. A možda je to kao podsjetnik, da ljudi ne zaborave. Ne zaborave. A može li se uopće biti predsjednik SDP-a ako nemaš većinu u predsjedništvu i glavnom odboru? Može li se voditi stranku na taj način? Gledajte, svi bi morali raditi u interesu stranke. Onda bi to bilo lako. Ne kao u prošlom sazivu kad su kolegu odmah napali čim je izabran. Međutim, jedna lasta ne čini proljeće. Bumo vidjeli kako će to završiti. Očekujete da će se već danas znati ime novog predsjednika stranke ili tek za tjedan dana? Moguće, makar dosta toga ukazuje na drugi krug, ali teško je biti prorok, vidjet ćemo 8:30. Dobro, recite još, evo, ako završi izbori danas ili za tjedan dana, što se događa za tjedan dana? Hoće li se SDP dignuti iz tih rovova u kojima je trenutno? Pa svaka stranka je prošla svoje kalvarije, izbori su uvijek točka destabilizacije stranke i treba jedno vrijeme da se sve skupa smiri i da se krene raditi ozbiljno. Ovdje meni osobno u kampanji mi je čudno da su se bavili samom strankom. Biraju se za predsjednika stranke, ali moraju se baviti pitanjima programa. Što će se zalagati, a ne ko je protiv koga. Dobro, mislite da je onda bila loša kampanja, da nije trebalo tako? Osobno meni se nije sviđalo da se blati vlastita stranka, evo, da vam iskreno kažem. A kolike su šanse da će to zaista prestati za tjedan dana? Da će se budući predsjednik stranke i ostali članovi da neće ponovno ići u klanove, nego da će se okrenuti tome da preuzmu državu jednog dana? A teško je biti prorok, ja očekujem odgovornost. Ali, jeste optimistični? Ja sam uvijek optimistan. Jer do sada nisam, nismo vidjeli u SDP-u. Čega niste vidjeli? Pa da su ljudi spremni zaista okrenuti se o tome da se fokusiraju i da osvoje vlast. Čujte, teško mi govori za druge. Ja sam uvijek pomagao svima. Pa nastavit ću tako i dalje. Dobro, evo, recite nam još za kraj. Jeste se čuli s Davorom Bernardićem? Možda je li on glasovao? Nisam se čuo, ne znam. Nisam. Jel znate ko je njegov favorit? Vi ste rekli nedavno da je to Mirela Ahmetović za vas. Ne znam stvarno za koga će kolega Bernardić glasovati, ni da li je glasao, pretpostavljam da je. U Saboru ga ne vidimo. Što mislite o tome? Morat ćete njega pitati. Dobro, hvala vam puno na razgovor. Evo, čuli smo vršitelja dužnosti predsjednika SDP-a Zlatka Komadinu. Mi ovdje nastavljamo pratiti izbore u SDP-u. Od 20 sati na N1 kreće i posebna emisija u kojoj ćemo dočekivati rezultate. Razgovarat ćemo sa svih petero kandidata za predsjednika stranke ovdje u središnjici na Iblerovom trgu. A možda ako bude prilike i gospodin Komadina bude nešto razgovorljiviji. Bila je ovo Katarina Brečić. Kakva se samo hrana morala posluživati u klubu Dragana Kovačevića kada je predsjednik Republike riskirao reputacijski problem samo da pojede malo ostataka te hrane? No predsjednik Republike, osim ovog detalja koji ipak pripada trač rubrikama, iznio brojne puno ozbiljnije optužbe na račun istražnih tijela. I dalje mu je kristalno jasno da je DORH taj iz kojeg cure informacije. I to nije sve. Nakon što je Plenkovićeve ministre prozvao magarcima, premijera je pozvao da ga pozove na razgovor. A o čemu bi razgovarali, zna Ivan Hrstić.
Predsjednik još ne zna hoće li se odazvati pozivu saborskog istražnog povjerenstva o slučaju Janaf, ako ga uopće bude. Vidjet ću sam, ne, to nije sud. Ali on poziva premijera da on njega pozove na ozbiljan razgovor o tome kako se ponašaju istražna tijela. Ti ljudi vode, rade taj posao pod navodnicima kao da je to potpuno privatno, kao da im je čačino. Ovo sve što se događa i sve ove informacije o kojima vi govorite su kršenje ne samo nekakvih pravila o nejavnosti istrage, nego prije svega osnovnih moralnih pravila. Brutalno zlorabljuješ svoju poziciju sile i ne odgovaraš nikome. A razgovarali bi i o curenju informacija. Od kuda? Iz DORH-a, naravno. A odakle cure, pobogu, iz Kaptola? Sve to, naravno, i za Plenkovićevo dobro. On ga je imenovao 4 godine na mandat, ne ja. To je to. Dakle, još jednom, pogled sa Slovenske 9, to je bez veze. To je rupa jedna, uredna, to je nebitno. Tamo su dolazili ministri iz Plenkovićeve vlade ko zadnji magarci. A nije se to trebalo dogoditi. Kao zadnji magarci, 4 puta ponavlja Milanović. Ne kaže osjeća li se i on sam tu kao prvi ili neki drugi ili treći magarac. Jer pitanje je isto tako, zašto se on kao vrhovni zapovjednik po državnom poslu sastajao s načelnikom glavnog stožera, kršeći usput i lockdown, baš u toj Kovačevićevoj rupi? Prevedite mi to na hrvatski. Kako se to kaže hrvatski lockdown? Zato što je to bilo vrijeme lockdowna i zato što me zvao prijatelj iz Dalmacije i bilo je puno hrane koju je trebao baciti jer nije mu kome dati i onda smo se našli tamo jer je bilo praktičnije. A ili spazio brojač novca za šankom? Ne. Pa nisam za šankom stajao, naravno da nisam. Uopće mi nije jasno šta to znači, dakle, šta tamo brojac. Neko šalje poruku, ja sam lopov. To mi isto baš ne drži vodu, dakle. Mnogima će to zazvučati više kao odgovori nekadašnjeg brucoša pravnog fakulteta nego današnjeg predsjednika Republike. To da se šef glavnog stožera sa vrhovnim zapovjednikom nalazi u privatnom klubu, a očito kako oni to daju svoje izjave iz glavnog stožera po nekom službenom poslu, znači da naprosto se institucije ne smatraju ozbiljnima, nego se to razgovara o nekim stvarima važnima za vojsku, recimo, u privatnom okruženju. No koliko god je jasno da vješto podiže dimnu zavjesu skrećući pažnju sa sebe, Milanović doista postavlja suštinska pitanja na koja Hrvatska kao da nema odgovor. I jedan i drugi pomalo u pravu i pomalo u krivu. Koliko se počinje politika miješati u te stvari, onda zapravo idemo prema jednoj policijskoj državi. S druge strane, predsjednik države je također u pravu kada kaže da stvari treba znati. No, ne sve stvari u svakom slučaju, ali neke koje bi bile krucijalne, koje bi primjerice bile od značaja za nacionalnu sigurnost. Jedno od pitanja je dakle, je li sam Milanović trebao dobiti povjerljivu informaciju da se ne druži s Kovačevićem? On odgovara još boljim protupitanjem. E pa sad ja vas pitam tko bi me obavijestio, netko tko bi trebao imati takvu informaciju. SOA takve informacije nema. Dakle, nije mu rekao nitko iz policije, ministar unutarnjih poslova koji to zna 1000%. A odakle da saznaju? Odakle da konkretno ravnatelj SOA to zna? Mogli bismo se tu dosjetiti još mnoštvo pitanja. Što ako je neki premijer, zvao se Plenković, Milanović ili Sanader, također pod istragom? Što ako dio novca ide njemu ili nekoj stranci? Ko je u tom slučaju dužan izvijestiti koga? No isto tako, može li doista sve počivati na apsolutnom nepovjerenju? Dakle, nekome se tu na kraju na vrhu piramide, na vrhu zapovjednog lanca, prije svega u hrvatskoj vladi, mora vjerovati. To je predsjednik vlade i on ne može bježati od odgovornosti. Nisam znao, išao sam u Bruxelles. U konačnici ne može pobjeći od političke štete. Sve jasnije, Hrvatska će morati prionuti promjeni zakonskog okvira, koja će vjerojatno morati korigirati Milanovićev potez iz 2012. kad je on sam dramatično srušio razinu sigurnosnih provjera ne samo za ministre, nego i za čelnike važnih institucija. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. No pitanje je hoće li sastanka Milanović-Plenković biti onako kako to zamišlja Milanović. Iz vlade stiže telegramski kratak Plenkovićev odgovor da kazneni postupci koji su u tijeku, kao i neovisan rad DORH-a, policije i USKOK-a, nisu teme za razgovor. Neka se Milanović najprije ispriča svima koje vrijeđa, a potom i stabilizira, poruka je Andreja Plenkovića. A mi sada odlazimo i putem Skype-a pozdravljam političkog analitičara Davora Dženera na Krku. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu.
Je li Milanović u pravu kada poručuje Plenkoviću da se pravi nemuš, da pere ruke, da se pokušava riješiti odgovornosti koju ima, i smatrate li da je Plenković znao puno više nego što govori? Gledajte, ja ne mogu ocjenjivati je li premijer znao više nego što govori. Nadam se da nije, jer u ovom slučaju istinu, barem kada je u pitanju konstitucionalni model i zakonski okvir, govori državno odvjetništvo i policija moraju biti političke vlasti kada provode istragu. Ministar unutarnjih poslova je osoba koja se brine o tome da policajci imaju cipele, uniforme, redovite plaće, pristupnički položaj i zaštitu zakonske pozicije, a ne smije ulaziti u meritum njihova rada, ne smije biti informiran o toku istraga. Meni se čini da je tome bilo tako i da doista niti premijer niti ministar unutarnjih poslova nisu znali za proces koji teče, a vezano i uz JANAF i gospodina Kovačevića. Očito je da se predsjednik Republike našao povrijeđenim činjenicom da je na neki način kolateralno upao u istragu, da se s tim čovjekom nalazio u njegovu privatnom klubu. Sve ono što sam čuo da je rekao profesor Puhovski potpuno je točno. Nedopustivo je javne poslove obavljati u privatnim institucijama, jer na taj način degradiramo, devalviramo državu. Čini mi se da se u ovom slučaju gospodin Milanović vrlo nervozno brani od neugodne situacije koju je upao, a pri tome izgleda nesvjesno dezavuira i samoga sebe, tvrde pučen u taj tip istraga. Tu se čak i njegov ministar unutarnjih poslova našao, valjda napravio korak natrag i distancirao se od svoga vođe i predsjednika i tvrdi da u ovome slučaju gospodin Milanović malo odstupa od istine. Mi ne možemo procijeniti. Koliki je to reputacijski problem, odnosno da li bi trebao imati neke konkretnije političke posljedice, jer nije tamo odlazio samo predsjednik Republike, dakle nije tamo samo on u privatnom aranžmanu možda obavljao neke javne poslove, tamo je bila čelna osoba Hrvatske vojske, tamo je bio predsjednik Županijskog suda, trojica ministara i tko zna tko još sve, a da javnost za to ne zna. To je veliki problem. Čini se da načelnik glavnog stožera nije imao izbora. Pazite, kada se predsjednik Republike nekud pozove, odlazi se na njegov poziv. On je njegov vrhovni zapovjednik. Prema tome, ja mislim da na to što izgleda kao njegova pogreška, da tu kompletnu odgovornost snosi gospodin Milanović, jer nije admiral Hranj inicirao sastanak tamo i čini se da admiral Hranj nije izvan to okvira tih susreta sa Milanovićem odlazio u taj prostor. Kad je riječ o ministrima, mislim da nikome od njih ne može biti ugodno da su se nalazili u zatvorenom klubu i možda donosili ili pripremali političke odluke na takvom mjestu. To izrazito nije dobro za reputaciju vlade kao kolektivnog tijela izvršne vlasti, a neki suci koje spominjete su i onako ozloglašeni i ništa bitno ne mijenja u njihovoj reputaciji, da suci su dužni voditi računa da svojim ponašanjem
ne degradiraju dužnost koju obavljaju. Gospodine general, hvala vam lijepo na ovom gostovanju u Dnevniku. A u Hrvatskoj je u protekla 24 sata zabilježeno 212 novih slučajeva koronavirusa. Aktivnih slučajeva sada je 1333, 271 osoba liječi se u bolnici, na respiratoru je njih 25. Preminule su još 3 osobe u Dubrovniku, Zadru i Zagrebu. A trenutno je najveće žarište dom za starije u Delnicama u kojem su jučer bile zaražene 63 osobe. Danas još 5, što je više od 2/3 od ukupnog broja. Virus je ušao u međuvremenu još domova. U domu Topuskom, gdje su za sada 2 korisnika zaraženih, a zaraženih ima i u domu u Bjelovaru. 5 osoba. Najviše novih slučajeva po županijama imaju Splitsko-dalmatinska s 36 novo oboljelih, Grad Zagreb s 33 nova slučaja i Vukovarsko-srijemska županija, gdje je zabilježen veći porast u odnosu na prethodne dane. 23 nova slučaja. A broj žrtava COVID-19 u svijetu mogao bi narasti na 2 milijuna prije početka korištenja djelotvornog cjepiva, a mogao bi biti i veći ako se usklađenim djelovanjem ne suzbije pandemija, poručuje je Svjetska zdravstvena organizacija. U pandemiji 32 miliona 771 tisuća oboljelih do sada. Broj preminulih bliži se milijunu, trenutno je na nešto više od 993 tisuće. U susjednoj BiH danas 233 nova slučaja, 5 mrtvih, a za stanje sa širenjem virusa zabrinuti su u Sloveniji, u kojoj je danas 184 novo oboljelih. Jučer su imali i rekordan broj od početka epidemije. Te se za ponedjeljak najavljuje donošenje novih strožih mjera. Nakon potvrđenih više od 200 zaraženih u petak, četvrti dan za redom, crnogorske zdravstvene vlasti najavile su od ponedjeljka strože mjere u općinama s najvećim postotkom zaraze koronavirusom. Među njima je i policijski sat i maske za sve starije od 5 godina. Broj slučajeva novog koronavirusa u Francuskoj prešao je 500 tisuća, čime je ova država ušla među njih 11 u svijetu, koji imaju više od 500 tisuća aktivnih slučajeva. Vraćamo se u glavni grad Hrvatske. Stanari zagrebačkog Črnomerca ogorčeni su jer je između kuća i zgrada preko noći niknulo privremeno reciklažno dvorište. Između čistoće i vijeća gradske četvrti prebacuje se odgovornost za spornu lokaciju na takozvanoj Opatičkoj livadi. Ovi građani ne čekaju autobus, prosvjeduju protiv reciklažnog dvorišta koje je niknulo u tajnosti gotovo preko noći. Preko noći su postavili doslovce kontejnere i nakon što je sve bilo gotovo stavljena je tabla o čemu se radi. Dakle, apsolutno nitko od stanara nije bio upoznat sa situacijom. Ovdje bi trebali prolaziti kamioni gdje su životi djece apsolutno u opasnosti i životi svih prolaznika koji ovuda moraju hodati da bi došli do Črnomerca. Znači, ovo je užasno. Nitko ih ništa nije pitao, sada im je ugrožena i sigurnost, jer autobusna stanica zapravo je ulaz za kamione koji će dovoziti i odvoziti otpad. Nismo protiv reci, ali ne ovoga tipa. Ne ovoga tipa, jer pogledajte sami koliko je tu kontejnera. Kakav tu bude i biološki otpad. Znači, ovo što će smrditi miris cijelog ovoga kraja. Prema tome ne možemo se složiti i molimo da se ovo ukloni i primjesti na drugu lokaciju. Nezadovoljni građani upozoravaju da je prekršeno više zakona i pravilnika, neriješeni su imovinsko-pravni odnosi, a u vijeću gradske četvrti uvjeravaju kako je riječ o doista privremenom rješenju. Sadašnja lokacija je došla od grada, dok iz čistoće poručuju da je prijedlog došao iz vijeća. A kompromis će se napraviti kroz izmještanje ulaza i promjene radnog vremena. Mi smo u dogovoru sa gradonačelnikom i gradskim službama još jednom naglasili i postigli dogovor da se u najkraćem mogućem roku postojeća lokacija izmjesti i da se stave na one lokacije koje je vijeće gradske četvrti prvotno predlagalo. Mislim da će to biti što kraće i da će imovinsko-pravne odnose i sve ono što je potrebno riješiti u najkraćem mogućem roku. Građani su i dalje skeptični. A nek nađu privremeno mjesto gdje neće ljudima smetati. Ovdje je škola, vrtić, 200 metara, da vidite tu kad idu djeca u školu iz škole. Ako oni pomaknu stanicu, djeca će morati tu prolaziti. Tu će biti kamioni,
kad se dogodi nešto, onda će biti kasno. Iz gradske čistoće poručuju da imovinsko-pravne odnose rješava gradska četvrte, da neće biti otpada koji bi svojim mirisima štetio okolini. Gradski zastupnici podršku su dali stanovnicima Črnomerca. 40.000 ljudi cirka bi trebalo ovdje dovoziti svoj glomazni otpad. To infrastruktura ove ulice, niti ovo rješenje da se pomakne lijevo-desno, ne može podneti. Ja ne znam zašto grad nije uzeo u obzir lokacije koje je predlagala gradska četvrt, koje je moglo daleko bolje poslužiti kao reciklažno dvorište nego ovaj tu prostor. Uz to dječjeg igrališta ni na vidiku i tako godinama. S druge strane, jedan od prijedloga za lokaciju reciklažnog dvorišta nalazi se ovdje. Stanari se nadaju da smeće s prvom jačom kišom neće završiti na cesti ili u potoku. Anja Perković, N1 Zagreb. A jedan od najglasnijih kritičara gradskih vlasti je s nama sad u izdvojenom studiju, Renato Petek, nezavisni gradski zastupnik. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Gledamo sad ove snimke sa zagrebačkog Črnomerca i izgleda sve uredno. U čemu je problem? Je li to ona klasična situacija gdje nitko ne želi otpad u svom dvorištu ili ovi ljudi zaista imaju neke argumente na svojoj strani? Je li im ovo reciklažno dvorište podvaljeno? Da, moglo bi se tako reći. Bio sam danas na poziv građana također pogledati to reciklažno dvorište. Reciklažna dvorišta su nam potrebna u sustavu gospodarenja otpadom, no na području Črnomerca ovo je jedna od najlošijih lokacija koja se mogla izabrati. Ne samo da je problem vezan za ulicu, kao što je rekao kolega Klasić, već se radi o tome da je ulaz na reciklažno dvorište direktno na autobusnoj stanici. To znači da putnici, odnosno djeca koja tamo putuju, odlaze do škole, moraju čekati na ulazu u reciklažno dvorište kako bi ušli, na primjer, u autobus. Za vrijeme tih 15 minuta, koliko sam bio, došla su dva autobusa. Ona su u tom trenutku zagradila reciklažno dvorište i u njega se nije moglo ući. Dakle, stvarno me zanima tko je taj koji je odobrio da se reciklažno dvorište postavi na toj lokaciji. S druge strane, argument čistoće je da se radi o privremenom, mobilnom reciklažnom dvorištu, da će se ono uskoro ukloniti, no evo, ja živim na Trešnjevci jug, tamo je postavljeno također takvo jedno dvorište i ono poslije dvije godine skoro i dalje nije maknuto na neku trajnu lokaciju, tako da se građani s pravom bune jer je ovo pitanje sigurnosti u prometu, sigurnosti djece i putnika koji tamo prolaze. Črnomerec je samo jedna kap u moru, bez daljnjega kada nam dođe vrijeme lokalnih izbora, pitanje otpada bit će jedno od glavnih pitanja u toj borbi za Zagreb. Smatrate li da tko god bude vodio Zagreb, ukoliko to ne bude Milan Bandić, hoće li jedan mandat biti dovoljan za riješiti ovaj konkretan problem? Ne, jedan mandat nije dovoljno zato što se 20 godina radilo potpuno na pogrešan način. Sustav gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu ne funkcionira. Dakle, po pitanju plastike, bio otpada, pa čak i onog komunalnog otpada koji se odlaga na Jakuševcu, je problem koji se ne može riješiti u kratko vrijeme. No određeni pomaci su mogući, dakle, i u tom jednom mandatu, no treba imati vrlo jasno razrađenu strategiju i osobe koje su sposobne voditi i upravljati ured za energetiku, odnosno ured za gospodarenje otpadom, kako bi davali političke ciljeve menadžerima u čistoći koji bi se onda trebali ostvariti. Smatram također da je, kao i vi što ste spomenuli, da je gospodarenje otpadom sigurno jedan od tri najveća i ključna problema trenutno u gradu. Sad, te političke upute bi trebao davati gradonačelnik. Vi ste jednom prilikom već, zapravo ne je samo jednom prilikom, da li do znanja da imate tu ambiciju za lokalne izbore, međutim, također ste nedavno rekli kako ste se spremni maknuti ukoliko postoji bolja osoba. Znači li to da se mičete možda Tomislavu Tomaševiću ili nekom drugom? Preciznije rekao bih da sam i dalje spreman kandidirati se za gradonačelnika. Imam tu ambiciju, imam znanje, okupio sam i tim koji će uskoro se predstaviti i ponuditi vrlo konkretna rješenja za najveće i ključne zagrebačke probleme. No, objasnio sam, pa mogu sad ponoviti, da ukoliko dođe do jednog većeg saveza koji bi okupio stranke i političke opcije od ljevice pa sve do političkog centra, u tom kontekstu moju ambiciju bi naravno stavio sa strane
strane. Ako bismo dogovorili da ćemo imati jednu jaku opciju, zajedničku opciju koja ne samo da je sposobna pobijediti Milana Bandića i HDZ koji i dalje s njime surađuje bez obzira na privremene i povremene medijske napise, već da smo sposobni pripremiti se, napraviti jedan plan koji je realan iz godine u godinu, što bismo točno mogli realizirati, sa kojim osobama, s kojim timom, kako bismo bolje i kvalitetnije upravljali gradom. Smatram da je to ključno. Nije dakle samo cilj pobijediti Milana Bandića ili bilo koga drugog, cilj je kvalitetnije i odgovornije upravljati gradom. Ukoliko dođe do takvog dogovora, onda sam spreman biti dio toga tima. E sad, promatramo, SDP prolazi kroz unutarstranačke izbore, trebali bi iznjedriti novo vodstvo. Da li vam u obzir dolazi suradnja sa tim, nazovimo ga, reformiranim SDP-om? Apsolutno da. Dakle, SDP je u gradu Zagrebu vrlo relevantna i snažna politička opcija bez koje će biti vrlo teško sastaviti novu većinu i u gradskoj skupštini i poslije sljedećih lokalnih izbora. Današnji izbori u SDP-u su važni zbog toga što će se oni reflektirati i na gradsku organizaciju SDP-a i iz ovih izbora danas, iz izbora predsjednika, kada on bude zapravo završen, onda ćemo moći otprilike znati i u kojem smjeru će se razvijati i politike gradske organizacije te stranke. Kažem, oni su vrlo važni i ja sam otvoren naravno za suradnju s SDP-om. Surađivali smo i do sada, bez obzira na neke prijepore koji su bili. Smatram da svi trebamo biti skupa kako bismo uspjeli realizirati naše osnovne ciljeve. Prvi je smijeniti Milana Bandića i HDZ, drugi je kvalitetno i odgovorno upravljati gradom Zagrebom, dakle preuzeti odgovornost, popraviti ono što se može popraviti u kraćem roku i točno i jasno reći građanima kakva je situacija i što se može u prvoj, drugoj, odnosno svim ostalim godinama mandata popraviti u gradu Zagrebu, odnosno napraviti s obzirom na tešku financijsku situaciju općenito u državi uzrokovana i COVID-om i svim ostalim krizama, a tako i u gradu Zagrebu zbog neodgovornog upravljanja resursima, imovinom i svim ostalim čemu svjedočimo već više godina. I sad samo kratko za kraj, znači li to da ste skloni onda suradnji sa tom opcijom, možda iz političkog pragmatizma jer su veći i relevantniji, ili sa platformom oko stranke Možemo? Pa postoji mogućnost, dakle, da svi razgovaramo. Vjerujem da će to uskoro i uslijediti kada završe ti unutarstranački izbori u SDP-u. Sve opcije... Postoje već neki planovi za taj susret, taj sastanak? Dogovor. Mi smo još na proljeće razgovarali da ćemo na jesen sjesti, da ćemo napraviti više krugova sastanaka. Trenutno je 5 oporbenih klubova u gradskoj skupštini. Dakle, uključivo i Zagreb je naš, odnosno platformu Možemo. Također stranku Glas, SDP i Klub nezavisnih zastupnika kojem pripadam, također i HSLS djeluje oporbeno u gradu. Svi ćemo zajedno sjesti i vjerujem da ćemo iznjedriti barem neka rješenja i dovesti barem do onih, postići one barem prve ciljeve koje sam rekao, a to je da dođe do promjena u gradu koje su nasušno prvo potrebne. Gospodine Petek, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala i vama na pozivu. 7 osoba privedeno je u vezi s napadom koji se dogodio ispred bivšeg ureda satiričkog časopisa Charlie Hebdo u Parizu, u kojem su ranjene 2 osobe. Glavni osumnjičeni za napad, koji policija tretira kao teroristički čin, identificiran je kao 18-godišnjak pakistanskog podrijetla. Podsjetimo, prije 3 tjedna počelo je suđenje za atentat na redakciju Tjednika 2015. kada je ubijeno 12 ljudi. Tjednik je uoči početka suđenja ponovno objavio karikature proroka Muhameda, nakon čega su im zaprijetili teroristi Al-Kaide. Nakon ovog novog napada, francuski ministar unutarnjih poslova najavio je da će određena mjesta poput Hebdoa u zemlji biti stalno zaštićena. Američki predsjednik Donald Trump namjerava nominirati Amy Coney Barrett za sutkinju Vrhovnog suda, i to na upražnjeno mjesto nakon smrti Ruth Bader Ginsburg, izvijestio je tako CNN pozivajući se na republikanske izbore. Trump je najavio da će danas objaviti svoj izbor za nasljednicu Ginsburg, liberalne ikone koja je ujedno postala i jedina žena čiji je lijes izložen na Capitolu u Washingtonu i koju su mnogi Amerikanci odali počast. Izvori koji su naveli Barrett kao nasljednicu također su naglasili da bi se Trump mogao i predomisliti. Bijela kuća je odbila komentirati. Ako bude potvrđena, Trumpova kandidatkinja daće konzervativcima većinu od 6:3 u vrijeme velikih političkih podjela u SAD-u.
Jesen nam je stigla ne samo kalendarski, nego su se i tekako vremenski uvjeti prebacili s onih ljetnih, a sinoć i jutros zabilježene su i velike količine kiše te nevremena posebno u Dalmaciji, a stigle su u Gorju i prve pahulje. Prvi snijeg zabijelio je noćas, odnosno sinoć i jutros Platak te Zavižan, s kojeg su nam i stigle snimke koje upravo gledamo. A hoće li se ove pahulje zadržati samo na Platku i Zavižanu ili će se spustiti i nešto niže, zna Daniel Bihar. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Danas nam je pristiglo prvo jesensko zahlađenje. Na meteorološkoj postaji Zavižan u 8 sati ujutro zabilježen je i prvi jesenski snijeg. A kao što vidimo na satelitu, kišama još nije kraj. Novi poremećaj dolazi nam s obale, tako da nas ponovno čeka promjenjivo i kišno vrijeme. Pretežno oblačno vrijeme s kišom pratit će nas ove noći uz obilniju oborinu duž Jadrana, pogotovo na južnom i srednjem Jadranu. Po danu slično, promjenjivo uz kišu i povremene kratke periode sunčanog vremena. Veće količine oborine ponovno će pasti na Jadranu, ali tek u noći na ponedjeljak. Veći dio dana puhat će umjeren do jak jugoistočnjak, no prolaskom ciklone kroz Jadran u noći će jugo pojačati i puhati olujnom snagom na južnom i srednjem Jadranu. Jutro će ponovno biti svježe na kontinentu od 8 do 13, na obali će pak biti ugodno od 12 do 17 stupnjeva. Sutra će dnevne temperature biti koji stupanj više nego danas zbog nešto više sunčanih trenutaka. Od 16 do 19 očekujemo na kontinentu, dok će ugodnih pa i toplih 17 do 21 biti na obali. U ponedjeljak očekujemo prolazak nove ciklone nad Jadranom prema istoku koja će nam donijeti i nove kiše. Koji stupanj toplije bit će utorak, vjetar će oslabiti, a vrijeme će se stabilizirati prema kraju dana. Dulji periodi sunčanog vremena donose nam koji stupanj veće temperature u srijedu. Dnevnik je gotov, a mi vas pozivamo da večeras od 20 sati na N1 budete uz specijalnu emisiju posvećenu izborima u SDP-u. Urednik i voditelj je Ilija Jandrić, uz javljanja uživo naših reportera te goste u studiju Željko Antunović i Tomislava Klauškog. Najbrži u dostavi informacija je dalje n1info.com. Hvala vam na pažnji i doviđenja.